Dobar dan, zovem se Mirjana Mrkela, došla sam u posjet Maloj Sireni kako bismo razgovarale o mojoj novoj knjizi Alisa kod Andersena. U njoj Alisa iz Zemlje čudesa ulazi u bajke Hansa Christiana Andersena i pomaže likovima u nevolji. Tako je pomogla i Maloj Sireni kad joj je zla vještica oduzela glas. Alisa je poslala vještici staklenku marmelade od žbrnjina s napomenom neka ne otvara ni jednoga dana koji je danas u kalendaru. Ali vještica je bila znatiželjna, okrenula je sve kalendare naopako i otvorila je staklenku. Što se dogodilo poslije, možete pročitati u knjizi, a što se dogodilo sa mnom i malom sirenom, vidite na snimci. Nisam joj dala nikakve žbrnjine, nego običnu vodu, jer je voda najzdravije piće. I podsjetila sam je na Alisine stihove o moru, koji bi joj mogli dobro poslužiti ako želi pobijediti na pjevačkom natjecanju. Stihovi glase: More knjiga otvorena zdjela, trava kosti smrde nakon jela.